A mlade ljude okupio je i projekt putovanja romske udruge Ne boj se Madara. Na tjedan su dana doveli 30-ak što Roma, što mladih iz različitih socijalno ranjivih skupina iz Francuske i Mađarske. Zajedno s polaznicima iz Hrvatske učili su o socijalnom uključivanju i toleranciji. Nakon Zagreba i Plitvičkih jezera, 30 mladih, većina prvi put na putovanju, druženje je nastavilo u Zadru. 6 dana bilo je rezervirano za razne radionice, učenje i zabavu. I like because I meet another person, I talk with stranger. Naučila sam i da, znala sam to i prije da smo mi svi ljudi, ali sad tek vidim onak kako je drugačije u drugim državama i kako oni žive. It's very good to know each other culture and how we can make steps for Roma people and the method to protect environment. Ovaj projekt dio je programa Mladi na djelu, a financiraju ga Agencija za mobilnost i programe Europske unije i Vlada Republike Hrvatske. Zapravo sami cilj projekta je integrirati romsku i neromsku zajednicu i kako bi zapravo podijelili svoje iskustva i razmijenili zapravo različita mišljenja koja imaju. Pa naglasak je zapravo na socijalnom uključivanju. Znači najbitnije je da se mladi svi zajedno druže, da nema nekakvih razlika među njima. Romi trebaju vidjeti druge kulture, druge jezike, kako bi se lakše integrirali u društvo. Mislim da je ovo međunarodna integracija. Razgovaralo se mnogo o očuvanju baštine, sprečavanju nasilja, društvenim mrežama, politici i zaštiti okoliša. Otkrivajući različite kulture, ovi mladi ljudi uče se toleranciji. Postoje problemi zato što jednostavno većinsko stanovništvo ponegdje ne prihvaća romsku zajednicu, makar kažu i sami Romi da zadnjih godina to se događa sve manje i manje. The stereotype of Roman people are really bad and the news, the journalists, they don't help that in France. I don't know in Croatian, but they don't help that to do things better. So with youth exchange, it's not the biggest thing, but with the small group of French, they will exchange with nice Roman people. Ne znaju nas, nisu nas upoznali, znaju nas Rom radi ovo, krade, otima, to nije istina, to nije točno. Nije bitno što si ti bijel, ja sam tamna. Isti smo, na istu, sve isto funkcioniramo. I to mi je jako žao, što ljudi nisu svjesni da to uopće da je to najmanje bitno. Da je bitno da si ti čovjek u duši i ako si čovjek u duši sve možeš. Naučila je to ova skupina novih prijatelja. Prebrodili su jezične barijere i shvatili da je upravo različitost ono što ih povezuje.